Леко, брат, і з неї йдемо там, ідуть. Ma tam su neko crkve svetog Jovana Krstitelja. Kalimoš, Bjelske Kruševice. Sada je 1254. godine. Uvijek napalimo krug oko crkve. Tu sjednemo posljedno krug, 5 minuta, kakva je tišina, ljudi, nema daška ili trića. Ovo je čudo crkvuću ptičice. Uvijek ima vode sa izvora gore na karas vodu. Krenula je lijepo travica, zeleni lijepo. Ono je dođe da kampujemo tu. Kako ovdje noći tišina, lijepo za spavat. Kako dođi, kako? Znači, crkva je 1154. godine.